osnov pozdrava. Anđelima me odnesi, s anđelima me ponesi, anđelske trube stavi na svaki zvuk u mojoj glavi. S anđelima dane kratim, anđelsku igru pratim, anđelska lica gledam, kad vas eto ovdje vidim sve. Dobro večer. Dame i gospodo, još vam dobro večer, moje osobno ime ili ime organizatora Udruge mladih Koprivnice. Večeras želimo obilježiti Međunarodni dan volontera, 5. prosinca, dodjelom priznanja najistaknutijim volonterima u našem gradu, ovim već tradicionalnim druženjem pod nazivom Zlatni vol. Nagrada se dodjeljuje 3 kategorije za one koji to možda ne znaju. Zlatni vol za starije od 29 godina, Zlatni vol za mlade do 29 godina i Zlatno krto za manifestaciju prevedenu od strane volontera. S nama je predsjednik Udruge mladih Koprivnice Goran Knežević, koji će vas podrobnije upoznati sa večerašnjim događanjem i propozicijama godine zvora. Dobro večer. Neobično mi je drago da vas vidim u ovakvom broju. Svi znaju koji su prošle godine bili na ovoj manifestaciji, da smo se stisnuli u dva reda u pipu, a evo ove godine smo malo se ipak poboljšali. Ukratko o ovoj današnjoj manifestaciji, znači zamislili smo da svako od nominiranih volontera izađe ovdje pred publiku, da mu zaplješćemo, da mu čestitamo na ovogodišnjim dostignućima i postignućima i da mu odamo priznanje sa jednom ovakvom prigodnom, skromnim pokladom. Meni je uvijek žao da moramo birati najbolje, jer uvijek se ponavljam, postoje više kategorija volontera, neki Dimi i Kristijan spašavaju živote, čestitam. Neki rade sa invalidima, neki rade u ekologiji, neki rade sa mladima, znači postoje više grana i više vrsta volonterizma. Nezahvalno je u stvari birati najbolje, a mi ćemo ipak to učiniti i nagraditi one stvarno koji to najviše zaslužuju. Znači, zamislili smo se da se svi prvo predstavimo. Nakon toga ćete svako ko primi ovo skromno priznanje, u vrećici će naći 2 glasačka listića, što može iskoristiti sam ili može dati nekom u svojoj organizaciji. Na glasačnim listićima je popis svih kandidata koji ćete vidjeti danas izložene, isprezentirane. I vi ćete zaokružiti po 2 u svakoj kategoriji. Na taj način smatramo da bude najpoštenije da onaj najzaslužniji u stvari dobije nagradu. Kad se svi predstavimo i kad odradimo glasanje, izbrojit ćemo glasove i nagradit ćemo one za koje smo se svi zajedno odlučili. Imaćemo jedan kratak prigodni programčić i na kraju jedan kratak prigodni domjenčić. Eto, hvala lijepo. Ja ću sad zamoliti zamjenicu gradonačelnice, gospođu Melitu Samoborec, da se isto tako obrati sa prigodnim riječima. Kratko. Hvala. Poštovane dame i gospodo, dragi gosti, uvaženi volonteri, izuzetno mi čast i veliko zadovoljstvo pozdraviti vas u ime gradonačelnice grada Koprivnice, gospođe Vesne Želežnjak, u svoje osobno ime i čestitati vam Dan volontera.
Dok sam ulazila sad tu gore, Helena mi je rekla ali kratko, ali ja ću ipak dvije, tri riječi reći, odnosno dvije, tri rečenice. Naravno, stvar da neću pričati što je to volonter, jer vi to možete meni pričati. Vi najviše znate što znači biti volonter, ali dozvolite mi da vam zahvalim na svemu onome što radite za Gradsku Koprivnicu, na svemu onome što nesebično radite uistinu i na onome što pokazujete kako čovjek u stvari treba izgledati. Znam da je volonterizam nešto što u mojem onakvom sudu je puno odricanja. Puno odricanja slobodnog vremena, puno davanja samoga sebe za nešto što se materijalno ne može platiti. Ja vam još jedan na tome zahvaljujem. Sretna sam što, eto, predsjednik je rekao da ove godine ima jako puno nominiranih. To samo govori da uistinu jesmo ljudi, da uistinu znamo živjeti, znamo pomagati jednim drugima. Isto tako se slažem sa predsjednikom da je jako nezahvalno birati najbolje. Osobno mislim da danas neće biti izabrani najbolji, nego da će biti izabrani prvi među jednakima. Ja im unaprijed čestitam i dozvolite mi ovom prilikom da vam svima zaželim sretan i blagoslovljen Božić i sretnu Novu godinu. Hvala vam još jednom na svemu. Hvala gospođi Meneti i hvala našem dragom Gordanu. Moram samo naglasiti da za zadnji dio programa, kao što je već Gordan rekao, zaduženi su večeras Matija Horvat i Adela Đerek, učenici gimnazije Fran Gavolić iz Koprivnice pod vodstvom profesorice Darije Kivić. A naravno sad možemo početi s prezentacijom naših predloženih volontera i volonterskih akcija sa kratkim osvrtom na učinjeno tijekom 2013. godine. Pa ja lijepo Željka molim, prvi predloženi u kategoriji Zlatni vod je gospođa Miljana Jarnjak, a vječa organizacija CISV ili gospođa Helena na mojem tečnom hrvatskom CSIV je predložila gospođu Miljanu Jarnjak, tako da možemo uz ovaj slajd koji ćemo vidjeti o našoj vremeni gospođi reći nekoliko riječi. Gđa. Miljana Jarnjak, jedan je od inicijatora osnivača udruge CISV, kako bi udruga mogla biti osnovana unutar svjetske dječje organizacije CISV, što znači Vijeće međunarodna jedna sela, bilo je potrebno proći niz treninga u raznim zemljama širom Europe. CISV Hrvatska osnovan je 2010. godine, upravo izuzetno velikim angažmanom gospođe Miljane Jarnjak. Od početka djelovanja organiziran je boravak tri delegacije djece u dobi od 13 do 16 godina s voditeljima u Portugalu, Njemačkoj i Austriji. Boravak tri člana organizacije u dobi od 16 do 19 godina u Italiji, Sloveniji i Francuskoj, te sudjelovanje na treninzima u Austriji, Poljskoj, Mađarskoj, Francuskoj i Portugalu za 10 polaznika. Na lokalnoj razini organizirana je akcija Earth Hour, program tijekom gašenja svjetla na Trgu Bana Jelačića u suradnji s udrugom ljubitelja klasične gitare Allegro. Peace One Day, obilježavanje svjetskog dana mira 25. rujna akcijom Ljudski čovječe ne ljuti se, kao i cjelogodišnji program Mozaik na temelju ljudskih prava. U suradnji s tri udruge, udruge osoba s invaliditetom, brigu o djeci s poteškoćama u razvoju, te udruge dijabetičara, akcija Hrabre majice skrenula je pozornost javnosti na potrebe bolesnih osoba i njihova prava koja nisu u potpunosti ostvarena. Ja bih lijepo molila gospođu da se pojavi ovdje na pozornici uz pljesak. Vjerojatno ste još uvijek neki čudo ovom nazivu VOL, koja je očigledno skraćenica od volonter. Ali VOL znači volim biti, VOL volim znači dijeliti, VOL znači znam biti čvrst i uporan i uporno i dalje ću pomagati drugima. Nemojte mi Mirjana otići, molim vas gospođa Jarnjak, dođite još malo. Svi oni koji su se eventualno ikad naljutili na tu riječ, one nisu pravi, sad su volonteri. Što to znači? To je samo da volim nekog drugog više od sebe. To znači da znam voljeti, to znači da znam biti. To su volonteri. Pjesme gospođi koja je to otkrila u svom srcu.
samo jedno pitanje, vi ste naša prijateljica, tako? Možemo samo znati ime neke djece. Eugen, Nika i Marta. To su budući volonteri. Da, hvala Bogu. Hvala vam puno na svemu. Idemo dalje. Možda sljedeći slajd. Pa da ja želim. A, naša Tigrena. Ovi naši iz CISV-a imaju puno toga, pa moram ih strane celo kretati. Oni su se za sve prijavili, hvala Bogu, neka su se. Ajmo, društvo naše djece Koprivnica. Prijedlog za volontera godine, doktorica Tigrena Čikova, deteljica lutkarske družine Kopriva 55. Moramo samo reći 55 mene i Gordanu, jer rekli je, molim te skrati. Poslovi su svake tri stranice, mi to ne stignemo. Još tome sam ja ostala bez glasa. Ali znate što ću vam reći? Nemoguće je ovo skratiti. Ovo je teško i žalosno da vi svi ne čujete što ljudi rade od srca i u svoje slobodno vrijeme. Ja ću probati biti brza. Glas će mi sigurno poslužiti, ja mi samo vjerujem slušate. Možda dobijete ideju i poticaj. Na sreću djece grada Koprivnice, ali i mnogih drugih mjesta, doktorica Tigrena Čik, rođena Korčulanka, koja je u Koprivnice našla svoj dom, svoje snove dovela do ispunjenja. Još kao studentica medicine maštala je o tome da glumi u nekom kazalištu, a posebno je privlačila ono lutkarsko. Nakratko je svoju želju za volonterski rad s djecom realizirala u lutkarskoj sekciji Društvo naša djeca 2003. da bi potom 2008. u sklopu projekta sistematskih pregleda vida kod predškolske djece osmislila lutkarsku predstavu Goga i njeni prijatelji, kojom je djeci približila odlazak oftalmologu i razbila strah od liječnika. Do kada je krajem 2011. započela voditi lutkarsku družinu Koprila 55, naprosto je nadmašila sve što se od nje očekivalo, pa i svoje snove. Od tada do danas lutkarskom družinom priredila je čak 13 premijera, na čemu je stvarno mogu zavidjeti profesionalna kazališta. Predstave je gledalo više od 3,5 djece iz Koprivnice, Vidija, Zagreba i Slatine, a ona pod nazivom Kolač prijateljstva uspješno je izvedena na Međunarodnom festivalu djeteta u Šibeniku. Usto u suradnji s Radio Koprivnicom za emisiju Priča za laku noć snimljena i emitirana su 4 igrokaza. Božićna priča Maca Papučarica, Prič Žarislav od Kopriva, Karnovalska priča, te još 9 raznih autora. Za sve predstave i snimanja Tigrena je bila tekstove, adaptirala ih za dječja izvođenja, uvježbavala... Male glumce pripremala glazbene podloge, te izrađivala lutke i kulise. Uspostavila je kontakt s profesionalnim kazalištima, organizirala edukacije malih glumaca kako bi napredovali u svom djelovanju. Pored toga bila je nosilac različitih radionica u kojima je djecu upoznala s izradom lutaka i rekvizita, poput one u suradnji s kreativnom radionicom Društvo naša djeca, održanom u dječjem vrtiću, te brojne aktivnosti Tigrena obavljala bez ikakve naknade. A kada je nakon punih 40 godina radnog staža i navršenih 65 godina života, mislim da je to niko ne bi rekao, otišla u mirovinu, odlučila je ostvariti svoj drugi san, onaj o pomoći bolesnoj djeci u neke siromašne zemlje. Zajedno sa suprugom Mirkom, krajem srpnja otputovala je kao volonter na Salomonske otoke u suradnji s udrugom milosrdnih sestara Red Sveti Vinko Pauski i Ministarstvom zdravstva Salomonskih otoka. U toj skromašnoj zemlji ostala je 6 planiranih tjedana radeći kao oftalmolog, a u sklopu boravka u misiji časnih sestara milosrdnica u Bumi priredila je lutkarsku predstavu Priča o maloj ribici. Doktorica Tigrena Čik. Znači, volonterizam je taj, gospođa Tigrena, koja vas održava mladom i da nam je lijepo. To je svakako ono što može veseliti svakoga čovjeka, a ja bih rekla riječi Luke Pajetka, da svi mi u sebi imamo dijete. Dijete je u nama, trebamo ga probuditi. Hvala.
Sljedeća je Hrvatska gorska služba spašavanja. Ja jedino što sad moram zamoliti gospodina Kristijana Bosaka da nastupi malo prije na pozornicu, jer gospodin Kristijan mi mora objasniti neke stvari koje su ovdje napisane s skraćenicama. Mene ćete spasiti samo kad se tiče teksta, ovo ostalo je sve ok. Vi sad mogu, sve mogu, a i malo ste previsiti za mene. Ok, znači Hrvatska gorska služba spašavanja je kandidirala Kristijana Bosaka za priznanje Zlatni rog. Evo ovo su samo neka od ovogodišnje dostignuća. Osnivanje ogranka Hrvatske gorske službe spašavanja u Koprivnici, edukacija prve pomoći i rukovanje AVD-a, što to znači? Dobro, znači to se pruža pri spašavanju života, pri prve pomoći, tako kad srce zataji. Tako je, međutim, naša županija je prepoznala važnost automatskih vanjskih defibrilatora, da će oni biti podijeljene svim javnim službama, policije, vatrogasaca, bit će postavljene na javnim mjestima, tako da će educirani ljudi koji znaju prave s tim, dok se neko sluši i znati potrijebiti automatskih vanjskih defibrilatora, da pravilno znači što znači. To je kako da reanimirate, pustite struju srce, ne, niste učili kako s tim baraviti. Da, neke mlade dame će zapravo čekati da neki zgodan muškarac prođe pa da se sruši, pretpostavljam. Da to niste računali. Ne. Okay. Bumo vas educirali drugom primjerom. Evo će, ali ostanete mi nikog ne ide. Edukacija prve pomoći, rukovanja AVD-a, tog godišnjega aparata za spašavanje u policijskoj upravi Koprivnica, u javno vatrogasne postaje Koprivnica, Križevci i Đurđevcu. Edukacija prve pomoći, prezentacija defibrilatora građanima Koprivnice i Križevaca na gradskim trgovima, to smo sad reci, rekli i edukacija prve pomoći članovima HGS-a diljem Hrvatske. Puno ti hvala na tome što nas obučavaš i educiraš, što volontiraš zapravo, a to je jedna vrlo bitna stvar, spašavati ljudske živote. Puno ti hvala i blesak za ovog mladog stvara. Možemo mi Žarko dalje. Udruga osoba s invaliditetom Boris Kupra grada Koprivnice nominira gospođu Mirjanu Hodiček za Zlatnog vola. Gospođa je volontirala u aktivnostima projekta senzibiliziranje srednjoškolaca s osobama s invaliditetom u lokalnoj zajednici. Aktivnosti su se provodile u srednjim školama u Koprivnici. U aktivnostima je sudjelovalo 661 srednjoškolac. Poslovi koje je obavila za potrebe provedbe projekta, pomagala u izvođenju aktivnosti izvoditeljima i korisnicima pri održavanju radionica, održavanju tribine živjeti s različitosti i na infoštandovima na javnim mjestima u Koprivnici. Mirjana Hodiček volontirala je na provedbi aktivnosti obilježavanja dana važnih za osobe s invaliditetom, Međunarodni dan osoba s invaliditetom, obilježavanja 10 godina rada udruge, Majčin dan recital rukom u ruci, kojim je udruga obilježila dan grada Koprivnice. Volontirala je na međunarodnoj edukaciji kao pratnja sudionice edukacije članice udruge. Svojim volonterskim radom značajno je doprinijela kvaliteti rada udruge, senzibilizaciji mladih u srednjim školama u Koprivnici. Evo me molimo gospođu Mirjanu da se pridruži ovdje na pozornici kod mene i Gordana i primi priznanje. Inače, gospođa Mirjana nije Koprivničanka, ona znači putuje iz Vidovca da bi došla u Koprivnicu i volontirala. Znači, volontersko srce nema granice ni kilometražu, iako ja mislim da svi i ovdje to dobro znate. Mirjana, hvala. Želiš ti reći par riječi možda? Ja bi se samo zahvalila svim skupa na ovoj časti kaj su me pozvali i kaj su me izabrali za volontersku godinu. Hvala vam. Hvala. Udruga za održivi razvoj Hrvatske, popularno nazvana Uzor, nominirala je za Zlatnog vola gospodina Nina Zidara.
Kandidat je u velikoj mjeri doprinio sljedećim ovogodišnjim postignućima udruge. Ekoteretnim biciklima odvojeno i skupilo se više od 220 tona starog papira koji je ponovno upotrijebljen kao korisna sirovina u procesu proizvodnje novog papira. Dostavilo se našim građanima više od 4000 eko kutija za odvojeno skupljanje starog papira u kućanstvima. Doprinijeli su umanjenju klimatskih promjena, spriječili su emisije više od 50 tona stakleničkih plina CO2 u zrak. Sačuvali su jednu lijepu šumu za našu djecu, više od 4400 mladih stabala. Spriječilo se potencijalno odlaganje više od 1000 metara kubičnih korisnog otpada starog papira u okoliš. Uštijedilo se više od 30.000 kWh električne energije, više od 20.000 metara kubičnih prirodnog plina, više od 2.000 metara kubičnih pitke vode i više od 2.000 litara nafte. Znatno su utjecali na porast razine svijesti naših sugrađana o važnosti odvojenog skupljanja starog papira na mjestu nastavka u kućanstvu. Ja mislim da gospodina Dina uvijek vidimo veselog i nasmijenog u gradu s ovim njegovim prekrasnim kolicima. Ja ga sad molim da stupi na pozornicu. Gospođa Helena, vas smo trebali pozvati da muškima dajete priznanja. Ali kad Gordan mora sve, eto šta će. Gospodina, možda par riječi. Ja bih se samo zahvalio ekipi iz Uzora i Ligi protiv raka iz bolnice. Oni znaju kako kome. Liga protiv raka Koprivničko-križevačke županije kandidirala gospođu Editu Šestak za nagradu Zlatni vol. Tijekom godine Liga sudjeluje raznim aktivnostima i sama organizira velik broj događanja na području naše županije. Godinu počinju obilježavanjem dana mimoza, odnosno borbu protiv HPV infekcije raka vrata maternice. Liga organizira predavanje radionice u srednjim školama i gimnazijama na području naše županije u sklopu projekta koji je gospođa sama osmislila i realizirala, a zove se Zajedno protiv pušenja. Liga protiv raka Koprivničko-križevačke županije u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo Koprivničko-križevačke županije organizira predavanja i cijepljenje djevojčica 7. i 8. razreda protiv HPV infekcija. Sudjeluju u obilježavanju Dana Narcisa, Dana ružičaste vrpce i Dana zdravih dojki. A Liga sudjeluje u obilježavanju Dana grada Koprivnice, koordinira rad klubova koji su potekli iz županijske Lige protiv raka, kao što je klub Nada, klub Agata, klub Narcise, klub Prostata. U studenom mjesecu Liga protiv raka Koprivničko-križevačke županije organizira tribine u Koprivnici, Križevcima, Đurđevcu na temu prevencije zloćudnih bolesti. Gotovo da nema aktivnosti Lige protiv raka Koprivničko-križevačke županije u kojoj nije osobno angažirana gospođa Edita Šestak. Ona je dugogodišnji član Lige i član je aktualnog predsjedništva. Kao volonter uvijek je aktivna u radu Lige i možemo slobodno reći da je nezamjenjiva karika. U radu udruge zato predlažemo gospođu Editu Šestak za nagradu Zlatni vol. I ono što još samo moram naglasiti, da se bar volonterski radom u lokalnoj zajednici i knjižnici Fran Galovička Prilica, znači njezin rad ne prestaje tu. Jedna je od osnivača pričolnice pri knjižnici Fran Galović u Koprivnica, danas radi u pričolnici za odrasle, radi za društvo Naša djeca i primila je medalju grada Koprivnice 2003. za odgojno obrazovni rad i društvene aktivnosti. Ne znam samo kad se stigne, ali stigne. Gospođa Edita Šestak. Evo idemo dalje.
Udruga za terapeutske vištine Koprivnica predlaže za volontera 2013. godine Zlatnog vola Ivicu Jurenca. U Udruzi za terapeutske vištine Koprivnica je već dugi niz godina član je upravnog odbora udruge. U sklopu udruge djeluje Tai Chi klub. Tai Chi se zahvaljujući Elizabeti Herceg, učiteljice Tai Chi-a i osnivačice udruge u Koprivnici, Udruzi za terapeutske vještine neprekidno vježba od 1999. godine. Od 2009. godine Ivica Vrenac vodi klub i podučava Tai Chi Yang formu. Vježba se redovito jednom tjednu u domu za starije nemoćne osobe u Koprivnici i na Lenišću. U okviru aktivnosti kluba Koprivnice, koji također djeluje u sklopu udruge, Ivica učestvuje gotovo u svim aktivnostima promovirajući jelo od Kopriva i rad udruge na štandu na trgu prigodom raznih gradskih ili županijskih događanja. Također učestvuje u drugim aktivnostima koje organizira udruga. Gospodin Ivica Vrenac. Uz nju je teško izdvojiti jednu udrugu jer doslovce ih ima desetine sa kojima je odrađivala projekte i volontirala. Ima ih i na području grada i županije. Neki od njih su Povijesno društvo Koprivnica, Oldtimer klub, Biciklin, Koprivnica, Koprivnički krug, Udruženje obrtnika, Koprivnica i na području županije. Udruga žena Peteranica, Udruga žena Prugovac, Udruga žena Veliki Poganec, Zajednica kulturno-umjetničkih udruga Koprivničko-križevačke županije, Društvo za povjesnicu i starine Torčac. Volontiranje se odnose na programe usmjerene na očuvanje kulture, baštine i tradicije, a obuhvaćaju organiziranje i držanje predavanja na navedene teme, provođenje radionica u školama, vrtićima, muzejima i knjižnicama, a organiziranje izložbi uz popratna predavanja i programe, suradnje s jedinicama lokalne samouprave u provođenju postupaka zaštite kulturne baštine. Sa udruženjem obrtnika Koprivnica je gospođa Vesna Peršić-Kovač volonterski odradila nekoliko etno revija frizura i radionicu izrade tradicijskih frizura, a sudjelovala je i kao koautor brošure tradicijske frizure Podravine. Sudjelovala je i pomagala u dječarstvo Koprivničke Podravine. Prošle godine naša sekcija frizura imala u galeriji grada Koprivnice zapaženu izložbu Frizura kroz vrijeme, frizura od antike do 20. stoljeća, u kojoj je nam je također volonterski pomagala. Gospođo Kovač. Da li imam neko da u njezino ime prijeme priznanje? Možda poznatih prijatelja, a vjerovatno negdje volontira. Neko je uzeo večeras, nema veze. Mi ju svi znamo i znamo da je predivna osoba, da se stvarno daje u sve što radi. Idemo mi dalje, ja ću samo od početka. Ova mlada dama je Marija Kozljak. Sve što ću reći je premalo. Za ovo dijete koje je odoljelo našoj tehnokraciji, svim izazovima Facebooka i Twittera, ne kažem da nije na tome, ali se daje maksimalno u sve što radi. Shvatila je da samo licem u lice se može nešto napraviti. Sve ostalo su samo neki snovi koji mogu biti, a i ne moraju. Dječja organizacija, moj tečnik hrvatski, CISLV Hrvatska. Mislim, Helena se usmijela cijelo večer, vjerojatno. Prijedlog za priznanje volonteru kategorija Zlatni golik predlaže Mariju Kozljak, voditeljicu za mlađe odsjek udruge CISLV Hrvatska.
Marija Kozak bila je prva sudionica seminarskog kampa organizacije u Koprivnici u Italiji 2010. godine. Oduševljena organizacijom o kojoj je imala prilike saznati iz vlastnog iskustva, Marija se uključila u aktivnosti koje su dovele do osnivanja lokalnog, za sada i nacionalnog omraka CISV Hrvatske u Koprivnici. Marija je neumorno radila na omasovljenju članstva, uključujući svoje poznanike i prijatelje, te organizirala treninge mlađih članova iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Makedonije u Koprivnici 2012. godine. Ove godine organizirala je aktivnosti mlađih članova pod nazivom Ride On, te sudjelovala u organizaciji svih drugih aktivnosti Peace One Day, Earth Hour i Mozaik. Zajedno s Katarinom Rodek osmislila je temu Hrabre majice, koja se kao središnja lokalna aktivnost provodila tijekom godine. Napisala je prijedlog za trening mlađih članova iz 10 mediteranskih zemalja, Mad Nights, koji će se provesti krajem mjeseca prosinca u koprivničnim regijima u sudjelovanje 50 mladih poznanika iz 10 zemalja. Što reći? Marija, ti si. Nema veze, vidite ju ovdje. Marija je jedno prekrasno dijete, studentica. Ana, samo tvoje impresije, Marije. Evo, Marija je danas spriječio jedan kolokvij, baš u subotu, ali inače bi rado došla i ugodno je iznenađena i zahvaljujem se. Hvala Marije, hvala te prekrasno, Marije, generacije. Možemo mi žarko dalje. To je mali gospodin. Čim bači samo sekundicu, da mi njega nađemo. Znam da o njemu imam strašno prava. Napisano ovo. Da se njezi to sveti pisao. Ne bi ti meni mogla godinu na ovu pomoć, pa mi možeš ovo izmijeti. Evo, ovako, znamo mi ovo izmijeti. Ajmo mi dalje. Udruga Školska rekreacija podravskih studenta kandidira Ivana Kičembačija za nagradu Zlatnu lovu. Udruga Školska rekreacija podravskih studenta ga kandidira za nagradu Zlatni lov zbog njegovih dosadašnjih volontiranja. Kako u 2013. tako i prijašnjih godina. Član udruge je od 2010. godine, a član uprave postaje u 2011. godine. Godine 2011. počinje njegovo aktivno bavljanje volonterstvom kad prvi put volontira na Teraneu festivalu u sektoru ULAS. Iste godine predstavlja grafički fakultet na smotri sveučilišta gdje je štand iz grafičkog fakulteta dobio priznanje u kategoriji originalnosti predstavljanja na smotri. Osim na smotri, Ivan je bio dio organizacijskog tima inženjerskog natjecanja grafičara Ink 2012. na kojem se okupljaju sudionici iz Srbije, Slovenije, Mađarske, Bosne i Hercegovine, te domaćine iz Hrvatske. U listopadu 2013. godine zbog uspješne organizacije dekanica grafičkog fakulteta Dijana Milčić uručila Ivanu i cijelom organizacijskom timu Inga dekanovu nagradu. Zbog uspješne organizacije te prepustila Ivanu organizaciju Inga 2014. godine. U prosincu 2012. izabran je za predsjednika Udruge školske rekreacije podravskih studenata, te je ove godine organizirala jedan od kvalitetnih malonogometnih turnira Vinko Česi Češka. Također, udruga je organizirala i Cerene studena Open, koji je ove godine uvršten u kalendar Hrvatskog saveza odbojke na pjesku. Ivan je također veliki filmofil, pa tako volontira već drugu godinu za redom na Zagreb Film Festivalu u sektoru Press. Moramo naglasiti da je on jedan od mnogih stalnih volontera koji je poznan da volontira dvije godine za redom zbog prepoznavanja njegovih organizacijskih i volonterskih kvaliteta.
Također, uz ZFF volontirao je u ožujku ove godine na Zagreb Doksu, a također u Pres centru. Osim terenea ZFF-a i Zagreb Doksa, volontirao je na In Musicu 2013. te se prijavio za volontiranje na zimskim olimpijskim igrama u Salt Lake City u 2014. no nažalost nije primjen zbog birokratskih sitnica. Moramo naglasiti da je Ivan bio i u pobjedničkom timu studentskog natječaja Ideja X-ica. Ivan je pred diplomiranjem grafičkog fakulteta, a trenutačno je zaposlen u dvije firme i uz ta dva posla bavi se volonterskim radom. Ako ovo nije dovoljan razlog, reći će naša udruga Podravskih školskih studenata, onda ne znam što može biti razlog da bude najbolje godine. Pa dobro, onda gospodine Kičimbače, da se može mi podružiti na pozornicu. Bivšu učenicu srednje škole Koprivnica, a sada mladu kolegicu u toj istoj školi, nastavnicu zdravstvene grupe predmeta Mariju Križić. Između ostalog što je završila, a toga ima puno, završila je 4 semestra tečaja osnove hrvatskog znakovnog jezika, te 5. semestar osnove orijentacije i mobiliteta, čime je postala intervenor za gluhe i gluhoslijepe osobe. Trenutno je volonter udruge Rad na dar, preko koje volontira jednom tjednu u Svitanju u popodnevnim satima s djecom koja su tamo u poludnevnom boravku. Pomaže im oko pisanja domaćih zadaća, učenja, a druže se i u igri. Održala je predavanje za djecu koja su u domskom smještaju na temu spolnost i odgovorno spolno ponašanje. Volontira u udruzi Invalida bolje sutra, sudjelujući u svim njihovim aktivnostima. Jedna od takvih je i ovogodišnjih jedan kretanja, na kojem su, utrkujući se u invalidskim kolicima, korisnik udruge i Marija osvojili 3. mjesto. U studenom je volontirala 2 dana na festivalu o pravima djece, pomažući prije kinoprojekcija. Voditeljica je UNICEF-ove grupe za potporu dojenja uz kolegice iz patronažne službe Doma zdravlja, koja se održava jednomjesečno u Domu mladih. Ja bih lijepo dala mladu damu da dođe k nama. Napraviti jednu glazbenu pauzu. Matija, ja nema će nam se pridružiti na pozornici. Mislim da ćete se oduševiti, mi smo se svi oduševili sa njihovim nastupom i naravno onda možemo krenuti na Zlatnu katu. Thank you.
It's the house chilling you, close your eyes. It's killing me to see you this way. Cause though the truth may vary this, ship will carry our bodies safe to shore. Cilj aktivnosti je odgajati mlade u duhu međusobnog uvažavanja, različitosti i kultura, religija, nacija, osobnih opredjeljenja i stvarati generacije koje aktivno djeluju u svojoj okolini na širenju kulture mira i tolerancije. Jedan od oblika lokalnog djelovanja je mozaik akcija, manifestacija ili projekt osmišljen i proveden u suradnji s drugim organizacijama u lokalnoj sredini na rješavanju uočenog problema. U tu svrhu povezali su se s organizacijama koje vode brigu osobama s invaliditetom i djecom s poteškoćama u razvoju, te bolesnicima koji boje od dijabetesa, zajedno su oslikali hrabre majice s otiscima dlanova, te noseći ih na posebne dane, dan Downovog sindroma, dan autizma, dan dijabetesa i dan osoba s invaliditetom, skretali pozornost svoje okoline na posebne potrebe ljudi u našoj okolini koji su žrtve ovih
medicinskih osoba, pa nešto drugo. Pardon, ja se ispričavam. Koje su žrtve evo ovih događanja o kojima smo sad govorili? Prema tome, ovo je nominacija, samo Gordan, da li ja mogu onda sad pozvati? Mogu gospođu Helenu onda gore? E da, ajde gospođa Helena napokon, da ste mi na pozornici. Helena će nam dopuniti vezano za ovu akciju Grad Rajca. Sjedim tu u prvom redu i sjećam se kada smo pokretali prvu akciju CSV-a, evo tu je Edita. Sjeća se još, bilo je 1987. godine, Mirjana Jarnjak je bila tada Mirjana Miklić i putovala je sa mnom sa još troje 11-godišnjaka u Portugal na puna 4 tjedna. Ne moram vam pričati kako je bilo roditeljima koji su ostali doma i razmišljali što njihovi 11-godišnjaci rade negdje tamo u šumi u Portugalu, odakle se ne mogu javiti jer onda nije bilo ni telefona, a nismo ih ni smjeli koristiti kao u ostalom ni danas u CSV-u. Ja sam sretna što evo danas imamo cijelo jedno krdo. Ovdje su CSV-ovci mnogi. Sretna sam što smo oživjeli jednu ideju, ne bi to bilo moguće bez ovih divnih mladih ljudi koji su zaista dali sebe, koji su osmislili ovu lijepu akciju i cijelu je godinu provodili. Ja im svakako čestitam i samo vam želim reći da volonteri doista jesu posebne osobe, oni rade i daju više nego što mogu, onda dok mogu. Oni se povremeno izgube jer onda prevladaju neke druge okolnosti, neki zbog zdravlja, neki zbog obiteljskih okolnosti, neki naprosto radi umora prestanu toliko aktivno raditi. I zato je važno da vas danas ima toliko, da nas danas svih skupa ima toliko i dao Bog da sljedeće godine bude još više onih koji će doći, jer nikad se ne zna da li ćemo se sljedeće godine svi naći ovdje. Nekoga sigurno neće biti, ali u Koprivnici će biti još više onih koji će volontirati, u to sam potpuno sigurna. Zato vam svima čestitam i onima koji su danas nominirani i onima koji još nisu. Sretan vam dan volontera. Da se naša draga Helena ne mijenja, a znate zašto se ne mijenja? Ona je uvijek dijete u srcu. U srcu njezina duša uvijek mlada, zato ste mladi uvijek lijepe za nju. I ona sjaj, i taj sjaj ostaje godina među nama i hvala joj. Hvala još ja, pljesak za Helenu. Idemo dalje na Zlatno krdo. Udruga Kopriva u kandidaturi za Zlatno krdo, akcija Otova kućica. Gordane, smo mi na pravom putu. Jesmo, dobro. Provedena je lokalna volonterska akcija organizacije Udruge Kopriva kao dio nacionalne kampanje Hrvatska volontira, koji je povodom svjetskog dana mira 21.9. provodila Hrvatska mreža volonterskih centara HMVC pod motom Svatko može biti superheroj. Akcija se provela u skloništu za napuštene životinje Otova kućica. Uređivao se i sanirao okoliš skloništa i njegovali su se psi. U akciji su osim članova udruge Kopriva sudjelovali učenici razreda gimnazije Fran Galović koji su u svom kurikulumu imaju eksperimentalni kolegi građanskog odgoja. Akcija je trajala gotovo 5 sati u kojima je točno 30 volontera odradilo preko 120 sati volonterskog rada i time doprinijeli uspješnosti nacionalne kampanje popularizacije volontiranja. Pa bih lijepo molila predstavnike da se pojave na pozornici. Koga je osmislio što znači? Pasir.
moja situacija se zvala točno kada sam volontirao, znači maksimalna akcija koju sam i organizirali u ovom testu. Ne znam kako, mlada udruga, tek smo, tek radimo prve stvari, ali akcije, jednostavno da radimo. Ali da to ostavište? Pa evo, drago nam je, zahvaljujem organizacijama ovim putem, da sam se pridružio, da sam zbilo u Ministarstvu uspravi i prijatelju. Hvala vam. Prijedlog za nagradu Zlatno krdo posudionica invalidskih pomagala pri Lizi protiv raka Koprivničko-križevačke županije. Na ideju više medicinske sestre Katarine Martinčić 5.10.2010. godine je osnovana posudionica invalidskih pomagala pri Lizi protiv raka. Osnovna misla o vodilja je bila pomoć oboljenima od raka u nastavku liječenja u vlastitom domu. Posudionica je tu da pomogne bolesniku i obitelji, ali nažalost količina opreme i potrebna materijala nikad nije dostatna. Posudionica nabavlja najveći broj pomagala iz donacija Caritasa Župu Blaženog Alojzija Stepinca i Caritasa Varaždinske biskupije, ali i donacija dobrih ljudi kojima više ona nisu potrebna. O pomagalima se dalje brinu volonteri koji ih nakon istova već iste razvrstavaju i nakon manjih popravaka osposobljavaju za daljnju upotrebu. Oni su zaduženi za izdavanje pomagala i za ponovni prihvat kada ona nisu više potrebna. Uz ideju začetnicu viša medicinska sestra Katarina Martinčić uz rad posudionice su uključeni volonteri udruge Rad na dar, iz koje se najviše istaknuo gospodin Nino Zidar. On je sudjelovao u radu posudionice od njenog otvaranja i tijekom životnih okolnosti postaje njen korisnik. U 3 godine pokazala se njena velika važnost za korisnike koje dolaze iz cijelog područja Koprivničko-križevačke županije. U posudionici su aktivni gospođa Rita Šesta, kaže ne bez nje nigdje, i sestri za planirani otpust dr. Tomislav Bardet i sestri doma zdravlja Koprivničko-križevačke županije. Prema tome, molim na pozornicu i pljesak. I pedijatrijske ordinacije doktorice Zorice Valentić i doktora Ranka Vondričeka za provođenje projekta Male knjižnice u pedijatrijskim ordinacijama. Sad ćemo pobliže objasniti ovu manifestaciju. Male knjižnice, projekti knjižnice i čitonice Fran Galović Koprivnica u suradnji s pedijatrijskim ordinacijama koje sam navela. Male knjižnice pokrenute su u okviru prve nacionalne kampanje čitanje, koja je posvećena poticanju čitanja na glas djeci od rođenja. U dječjem tjednju 10.10.2013. u pedijatrijskoj ordinaciji doktorice Zorice Valentić i doktora Ranka Vondričeka otvorena je prva mala knjižnica, a 20.10.2013. udruga Mala knjižnica u odjelu pedijatrije opće bolnice dr. Tomislav Bardet u Koprivnici. Slikovnica je donirala knjižnica čitonica Fran Galović Koprivnice s ciljem poticanja čitanja djeci od najranije dobi. Na taj način je omogućeno je da mali pacijenti i njihovi roditelji za vrijeme čekanja na pregled kod liječnika čitaju slikovnice iz male knjižnice. Znači, volonterski rad na odjelu pedijatrije znači uređivanje male knjižnice u prostoru pedijatrije, angažman medicinskog osoblja koje uručuje slikovnice djeci i roditeljima i vodi brigu o knjigama, i volonteri koji čitaju djeci kod pedijatara.
Ova akcija novosti u gradu Koprivnici te pionirskog karaktera u Hrvatskoj. A koliko je značajno malim pacijentima i njihovim roditeljima govore i komentari roditelja u knjizi utisaka, pa pišu. Knjige u ordinaciji su za svaku pohvalu. Gašparu je uz njih inhalacija prošla brzo i bezbolno. Drugi komentar. Ideja je odlična. Dijete je bilo puno mirnije u čekaonici i vrijeme nam je brže prošlo. Slikovnice su lijepe, poučne i zabavne, sve pohvale. Ja lijepo molim predstavnike, predstavnicu, da li ima nešto? Prvo neka zgodan iz Ljube. Ja mislim da već ga samo zbog ovoga tu toliko krasnih dama u jednoj večeri bit će pod utisaka. Možete ih ispuniti sami, možete dati nekom iz vaših organizacija. Ako nemate kakvo pisalo, tu je na pozornici. Kutija je isto tako tu. Zaokružite, ubacite. Jedna kratka pauza za ovo glasanje, pa ćemo proglasiti najbolje. Znači, u svakoj kategoriji, tri su kategorije, u svakoj kategoriji dva zaokružite. Znači, ukupno 6 kružića na jednom listiću. Tu su penkala, a to ćemo gledati. Thank you.
it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Will you see it when you close your eyes? Maybe one day you'll understand why. Everything you touch all the time. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Will you see it when you fall asleep? But never to touch and never to keep. Cause you love it too much and you dive too deep. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Mislim da je pošteno da neko ispred grada Koprivnice odluči u kojoj namjenu će donacija ići. Ovo je vrlo nezahvalno, ja moram biti iskrena i pa eto, život je tako. Kako špiručale morate dati. Dobro, dok Melita razmišlja, ja ću vam samo kratko o nagradama. Znači, za Zlatog vola imamo sponzora,
turistička agencija Alpe Adria Tours, a za Zlatnog Voleka grad Koprivnica dodjeljuje 500 kuna za osobnu namjenu, a za Zlatno Krdo također grad Koprivnica će u iznosu od 1000 kuna kupiti nešto što pobjednici odluče. Da li je to kako pomagalo, da li to, znači, usmjeriti u bilo kom po njihovoj želji. Eto, Melita, jesmo spremni? Pa jesmo. Znači, krećemo od Zlatnog Krda, velim, gusto je bilo, ali nagradu su dobile male knjižnice. Što se tiče Voleka, Marija Križić će se javiti na gradsku prednicu. A što se tiče ovogodišnjeg Zlatnog Vola, moram to pročitati. Alpe Adria Tours poklanja wellness weekend s jednim noćenjem. Mislim da je volonter u svakom slučaju to zaslužio. Samo da se podsjetim. Edita Šestak. Hvala vam na nominacijama, nadam se da će ih iduće godine biti najmanje toliko. Imam još ovoga par zahvalnica jer ova manifestacija ne bi ovoga uspjela. To znate svi, da se sve radi 5 do 12, tako radimo i mi, pa uvijek nadrapa familija, nadrapaju prijatelji. Pa samo kratko ću ja sve ovoga prozvati, pozvati ih još jedan put na pozornicu da ih vidimo, da ih zapješemo i da im uručimo jedno ovako osjećno priznanje. Anela Đerek, Matija Zorak, profesorica Dalija Pijak. Oni su u backstage-u, pa im treba malo da dođu. Grad Koprivnica. I Alpe Adria Tours. Žare. Zlatko Pinkarić, mali od Zlatko. Sati popodne, da bi bilo lijepo, bi mogao nekog nešto ocvirati. Da djeca su uskočila. Hvala. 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 Hvala.
Mene je zvao u četvrtak. Ali ko može Gordonu odoljeti? Niko. Pa niti ja. Nek se moj muž ne uvrijedi. A šta mogu. Hvala i vama. Prekrasnim ljudima grada Koprivnice. Mislim da se rijetko gdje rađaju nalaze ovakvi ljudi kao u ovom gradu i svi imamo sreće što smo ovdje, a ja presretna što vas večeras ovdje gledam. Sami anđeli, hvala vam. Naš pretprošlogodišnji neki zlatni Olek, Tomica Jarenec, ako nas čuješ, migni nam malo na ovim svjetljima. Čekajte se od mene. Hvala.